sa što više zelenih površina. Samo lani posađena je stabala gotovo koliko grad broji godina. Urađeni su okoliši škola i dječjih vrtića, a na radost mališanima postavili smo tobogane, ljuljačke i penjalice za jačanje malih mišića. Za one starije i snažnije, odjel za šport grada Splita organizirao je izgradnju novih i sanaciju trošnih rekreacijskih centara i športskih objekata. Sada gotovo svi gradski kotarevi i mjesni odbori imaju športsko-rekreacijske centre koje održavamo te planski i sustavno koristimo. Ovdje stasaju generacije vrsnih splitskih sportaša koji su zajedno s klubovima proslavili naš grad i Hrvatsku. Za bolje rezultate investirali smo u uređenje mnogih športskih objekata. Valja istaknuti tek najznačajnije. Hajdukov stadion na Poljudu s novim sjedećim mjestima, ostakljenje i sanaciju bazena Poljud, tenis terene dotjerane na razini svjetskih takmičenja. A za splitske žute uredili smo dvoranu na Gripama. U sklopu 4 ustanove predškolskog odgoja 72 objekta su sanirana, opremljena, izgrađeni su novi. Organizirali smo i pomogli rad 9 privatnih i 3 vrtića unutar vjerskih zajednica. Gradska uprava sustavno prati i sufinancira djelatnosti. Ovdje boravi više od 7000 djece jaslične i vrtićne dobi, što je 50% navedene populacije. Osobito smo brinuli o provedbi socijalnog programa. Financijski pomažemo socijalno ugrožene obitelji i potičemo školovanje učenika i studenata koji dobrim rezultatima zavređuju stipendije. Split je grad s najvišim brojem stipendija u Republici Hrvatskoj. Skrbili smo i skrbit ćemo o djeci i obiteljima poginulih hrvatskih branitelja. 20 humanitarnih udruga dobiva našu trajnu pomoć za najnužnije troškove, a potpomažemo i sve akcije koje doprinose kvaliteti življenja hendikepiranih osoba i djece u ustanovama socijalne skrbi. Za dio naših umirovljenika, članova HVIDRE, društva distrofičara i Saveza slijepih osigurali smo besplatni gradski prijevoz. Budućnost razvoja Splita temelji se na prostornim koncepcijama, a jedna od takvih je u Zavodu za urbanizam izrađena ulična mreža središta Splita. Ovakva dokumentacija pohranjena na disketama iskorak je u sustavnom planiranju grada, njegove infrastrukture, u temeljima i kulture u nadgradnji. Započelo je konačno uređenje zapadne obale Splitske gradske luke. U funkciji turizma bit će svi objekti od prokurativa, hotela Ambasador i Marijan, Banovine sa sadržajima Svjetskog trgovačkog centra, pa sve do Vile Dalmacije. Ožujak ove godine ostaće zapamćen po završetku 2 kapitalna komunalna objekta. U Dubrovačkoj ulici otvoren je tunel i rekonstruirana cesta na spoju sjevernog i južnog dijela grada. Još smo ponosni na činjenicu da smo uspjeli iz gradskog proračuna financirati i završiti radove na prometnici Domovinskog rata u dužini od 2050 metara. Pothvat vrijedan državnog ulaganja. Put nastavljamo Splitskom zaobilaznicom, suvremenom prometnicom koja je omogućila da prvi susret s gradom bude dostojan njegove veličine, ljepote i tradicije. Poglavarstvo grada započelo je i sa rješavanjem dugogodišnjih problema u kulturi. Galerija umjetnina dobila je na korištenje dio muzejskog prostora za depoje i izložbenu djelatnost. Grad je preuzeo prostor Tvrđave Gripe i time riješio smještaj povijesnog arhiva i prirodoslovnog muzeja.
Sve je spremno za definiranje Doma mladeži, a već se u nedovršenom prostoru održavaju izložbe, kazališne predstave i glazbene večeri. Nastavili smo njegovati tradiciju, prenoseći mladima običaje i znanje predaka. Na ulici Splita vratili smo pučke fijere, a u njegovom ishodištu najveću gradsku feštu u slavu zaštitnika Svetoga Dujna. Split u svibnju zaživi u 100 opjevanih koluri, pokazujući raskoš svih 17 stoljeća i najavljujući buduće. Tada najjače čutimo koliko smo bogatstvo baštinili i što još treba učiniti kako bismo dosegli razinu slave predaka i mjeru Dioklecijanove palače koja je odredila veličinu grada. Naša postignuća skroman su, ali značajan doprinos razvoju, vitalnosti, vječnosti Splita grada.